Pred nama je Slavko iz udruge HVIDRE Trešnjevka iz Zagreba. Upravo su stigli kroz posjetu Hercegovine u Široki Brijeg. Trenutno će nakon ovoga sad na proputovanje za Međugorje. Pa Slavko, reci nam kako je prošlo dosadašnje proputovanje, gdje ste sve bili i koji su vam idući planovi? To je šesti put ovo je, da smo u Međugorju, tako da obilazimo Međugorje i sve župe. U ovih 6 godina smo, koliko smo dolazili, obilazili smo župe, krajne te župe u Bosni i Hercegovini. To su bile Stolac, Mostar, Rama. Blidinje, uh-huh. Masna Luka i Rama. Također, ove godine smo posjetili Kupres, najveću crkvu u Hercegovini, koju smo prvi put vidjeli i koja zaista je impresivna. Tako da, veliki dojam. Dočekao nas je župnik župe Kupres, Tomislav Mlakić. Tako, zaželio nam sretan dolazak i da provjeri nas i kroz crku i u kratkim crtama je rekao povijest Kupresa, od povijesti pa do Domovinskog rata. Tako da, evo, sad na povratku smo se vratili ovdje u Široki Brijeg kod našega člana udruge HVIDRE Trešnjevke, Nenada Marušića. Tako da, evo, tu smo dočekani toplo, fino i ugodno. Tako da, evo, sad nakon ovoga idemo prema Međugorju, a sutra imamo završetak naše duhovne obnove koja će biti u župi Veprica. Mi prakticiramo i još mnoge projekte, proveli smo i projekte Europske unije koji je trajao 2 godine također, i sad u narednom periodu, to jest 18.11. idemo u Vukovar sa jednim autobusom i završno, to jest za ovu godinu imamo hodočašće u župu Voćin. Idemo na, to je obljetnica, 31. obljetnica masakra u Voćinu, uh-huh. koji su izvršili četnici, tako da želimo sudjelovati na toj svečanosti koja je impresivna sa velikom ovom procesijom, tako da jedan autobus iz Zagreba će Hrvatski ratni vojni invalida ići na tu svetkovnu. Ovo je uistinu lijepo, recimo, što se donekle i Hrvatska brine za vas kao branitelji, na ovaj način bar omogući donekle da možete otići negdje, prošetati, vidjeti druga mjesta i druge krajeve države. Pogotovo ovdje dosta je branitelja, vidio sam među vama, koji su iz ovih krajeva. Njima je isključivo sigurno drago kad vi dođete, mnogi od vas nikad ovdje nisu ni bili. Koliko ste vi zadovoljni sa isključivo Bosnom i Hercegovinom? Pa nisam ja prvi put u Bosni i Hercegovini, evo, samo ovih 6 godina koliko smo dolazili poznane. A ja sam još iz studentskih dana dolazio i u Široki Brijeg, Posušje, i praktički na području Posušja sam diplomirao geologiju, tako da meni je Bosna uvijek bila draga i uvijek sam se vraćao. Definitivno, recite mi kakvi su ljudi naši. Pa meni je kolega tu iz Trna, kolega koji je s menom studirao iz Trna. Možemo ga i pozdraviti ovim putem. Pozdravljam ga, ja njega pozdravljam, ali nismo se praktički od da sam diplomiran, nisam ga vidio. Pretpostavljamo da će gledat video, pa... A vidjet ćemo, Slavko, daj mi reci na koji način se vi financirate i kako organizirate sve ovo? Organiziramo, evo, ovaj praktički projekat. Radimo uz sufinanciranje Ministarstva hrvatskih branitelja, dobijemo njihovu potporu. Praktički ovi ostali projekti koji ćemo provesti kao Vukovar i Voćin, bit će uz potporu Ministarstva hrvatskih branitelja. Tako da, evo, na ovaj način se zahvaljujem Ministarstvu hrvatskih branitelja na njihovoj potpori i ja mislim da ćemo i dalje uz njihovu pomoć i sljedeće godine organizirati ovako druženje i ovako odlazak.
kod nas je prvo najvažnije da mi smo u ove projekte uključili naše supruge. Evo, samo iz ovoga možete vidjeti da naše supruge, 18 parova je išlo ove godine na ove praktički najviše do sada. U početku smo 2-3 para je bilo, ali ove godine, evo, Bog je tako providio da je 18 parova i ja sam sretan kad, ja volio da svi budu parovi, da svi idu sa svojim suprugama. Ili žene su te koje su nas trpile kroz rat i koje su nas pomagale, koje su nas pravile, koje su nas dočekivale i koje su nas hrabrile. Ali to je sad, mi moramo vratiti njima, tako. Evo, to je toliko i ja se nadam da će biti i dogodne vako. Evo, u društvu smo Ivice Raguža iz Zagreba sa svojom ekipom. Je na proputovanju kroz Hercegovinu, trenutno sada idu za Međugorje, a usput su svratili u Široki Brijeg u posjetu kod svog kolege, a ono što ga se najviše dojmilo je u vrtu raštika. Domaća raštika. Ona. Domaća raštika. Ivice, rekao si nam da raštiku planiraš ženi ponijeti, da osjeti malo hercegovačke kulture. Da osjeti što je prava raštika, a ne ona što se kupuje na placu u Zagrebu. Dobro, pretpostavljamo da zna gore isto biti dobra raštika, ali ipak... Nije žilava. I nije to to. Nije ukusna. Nema sunca. Nije prava raštika. A reci mi, kad planiraš se vraćati za Zagreb? Sutra? Sutra. Da, sreće. Ajde, naravno ćemo se mi... Pravim raštiku. E, bravo. Onda pošalj nam poruku, javi nam koliko je žena zadovoljna. Može, da pače, hvala. Hvala lijepa, Ivice, i sretan vam put dalje. Molim, hvala. S nama je Miro iz Bobanove Drage, pa Miro, ti si ovdje i skoro domaći. Tako kažu, šta, ne znam. Koliko je zadovoljan ekipom ovdje što... Više, ekipa je dobra, hodočasnici, to je Vida Trežer, kada sam s predsjednikom se razgovara, nema šta tu dobiti, nego hvala vama na divnom gostoprimstvu, dočekali ste jako lijepo. Recite nam još za kraj, koliko vas je trenutno ovdje? Koliko autobus uvozi, manje jedno četiri, jel Marko? Marko, manje jedno četiri, pet. Marko, Marko, Livno. Marko, bar, ti si iz Livna? Ja jesam iz Livna. Dobro, znači, prošte je Livno, sad bili ste, znači, gore u vašem kraju. Kupre smo. Znači ovdje proputovanje kroz Široki pa za Međugorje dole. Da. Okay. Koliko vas je u autobusu bilo? Sad je 45, ja. 45? Tu ligu. Znači često idete na ovakva putovanja? Godišnje mi kao Kvitra imamo to je jedan zavjet da odradimo i obiđemo uvijek neki od naših gradova, bilo je to. Prošle godine smo, bio je Široki, pa je bio Kupres, pa sad smo u Kupresu bili, pa smo bili i... Krasno. U Krasnome, da. Obišli smo cijelu Hrvatsku, uzeli poprijeko sve u vezi tog našeg prijateljstva i druženja našeg ratnika, da obiđemo malo i... Ali evo, predsjednik nam je upravo rekao jednu zanimljivu stvar, a to je da ste u zadnje vrijeme sve više i više sa ženama. Znači... Pa, znaš šta, je, sa ženama smo, ali nije to kraj priče. Bilo bi dobro da nam idu djeca. To bi bilo još bolje. Da, definitivno. Okay. Nadamo se da će to uskoro i biti tako, žene, jer vjerovat... Vidimo da žene i daju to malo pozitivu i obiteljsko druženje, ja vam reći tako. Naravno, ali opet morate biti svjesni da dok ste vi bili na ratištima i bojištima, da su žene bile te koje su pazile na vas, pazile na djecu i čekale vas, a ovo je neka vrsta donekle da im se odužite za sve to. Tako je, upravo tako. I lijepo rečeno tako. Hvala lijepo. Hvala vama. S nama je i Mario Šunjić iz Mostara. Mario je jedan specifičan lik koji ima zanimljivu prošlost što se tiče braniteljskog života 90. godina. Mario inače iz Mostara, pa daj nam malo reci nešto o sebi. Pa evo, konkretno možda vezano za ovaj
put i ovaj način na koji smo došli na ovaj intervju, jer to je bilo sve spontano, ali mi se sad vraćamo, došli smo na tu duhovnu obnovu iz Zagreba preko Kvidre Trešnjevka u Međugorje. I evo, to je bilo juče, prekjuče, preksinoć, prespavali i danas smo išli u crkvu na Kupresu koja je otvorena nedavno. Tamo smo bili prisutni naš svećenik koji je svetu misu predavao i evo, vraćamo se uz put, tu najdje do vas. Drago nam je da ste svratili sa svojom ekipom, da. I stvarno iznenađen smo i počašćeni što ste došli, hvala vam na tome. Inače, evo, vezano konkretno, znači, to su sve branitelji i ekipa, dosta ratnih vojnih invalida, ljudi koji su od prvih dana krenuli u rat, u jednostavno stvaranje države Hrvatske, odnosno Hrvata, možemo reći, jer ja na neki način sad govorim u Bosni i Hercegovini, koji nažalost, ono za što sam otišao, nisam se nadao da će to tako na kraju ispasti. Jer danas Hrvati u Bosni i Hercegovini stvarno doživljavaju, moraju doživjeti jednu katastrofu da bi se dokazali kao Hrvati. Možda smo čak u onom vremenu bili veći Hrvati, više smo se predstavljali kao Hrvati. Jako puno naših dečki je otišlo gore među prvima braneći domovinu, nažalost sad ovo što ste rekli. Nešto se promijenilo, neka politika, ali dobro. Sve će, ja mislim, postoji vrijeme koje će na neki način to sve pokazati, dokazati da je to sve išlo kako treba, možda treba. Puno je ljudi, mladi dečki, mladi života, ostalo bez života i poginulo. A evo, ja sam jedan od njih na neki način koji je došao od 90. u Kumrovac, jedinice za posebne namjene, policija. I ono, prve akcije, Pakrac, Plitvice, onda je to išlo, jeli kako... Kakav još je kad sjetite tih akcija, kad izgubite prijatelja na bojišnici, kako se osjećate sad nakon 25-30 godina? To je ta mladost, jednostavno taj pori, možda i dan danas, bez obzira možda kad je stariji čovjek, neko iskustvo ga na neki način tjera da razmišlja drugačije, ali kao mlad čovjek, taj mladost pogurala to sve, možemo mi danas pričati ovo i ono, ali da one mladosti nije bilo, ja kad se sjećam Plitvica, na primjer, i Ovića, kad smo mi došli na te prve akcije, vidjelo je se u biti, dosta su neki dečki se bili možda u tom periodu već lomili, nisu, ne znam, možda i na temelju roditeljskih nekih savjeta, evo, pa su znali produžiti za Njemačku i tako, ali ovo što je ostalo, to je bilo baš ono što bi rekli selektivno, i ono što je ostalo zdravo. Uh-huh. I ono što bi rekli, nismo se bojali ničeg i krenule se, jednostavno nas je rat povremeno okaljivao, kad vi non stop ste u ratu, u tim borbenim djelovanjima, u mislima, u svemu, onda na neki način se kalite, jer kako kaže ona stara, ono što vas ne ubije, samo vas ojača. I evo, kažem, došao sam tu, danas, prošao je rat sve dane, znači cijeli domovinski rat sam proveo u postrojbi, kasnije je to bila... Kad ste se skinuli? Ja sam otišao u mirovinu 2001. godine. Umirovljen sam kao RVI jer sam imao stradavanje. Inače sam završio karijeru kao pilot na transportnim helikopterima, ali možda reći da smo bili jedna ekipa od prvih zrakoplovaca u Hrvatskoj koji smo sa ultralakim zrakoplovima već 1991. radili na neki način neke zadaće prema Cetinskoj krajini, tamo Knin, pa se radilo gore i prema Novskoj, uglavnom po cijelom Hrvatskoj. Sve fronte, mislim, od Dubrovnika do Vukovara. Sve ste prošli, znači. Da, ona, početak i kraj. Evo, kažem, sad kako sam došao tu, i sjetim se da sam nekad slikao, kad sam došao u mirovinu, snimali smo crkvu tu na Širokom, a sjećam se ja kako sam letio kasnije, jeli, vremenom smo dobili bolja sredstva i imali smo preobuke. Ja sam završio kao nastavnik letenja, kao instruktor letenja na transportnim helikopterima i ovdje sam znao doći po zadaći nekad spokojnim ministrom Suškom i to me na neki način vratilo neke uspomene
od tada, to je već prošlo 25-30 godina, ne znam sam, evo. Ok, hvala Mario, bilo ne zanimljivo, imat ćemo mi još jedan put priliku sigurno malo više o svemu popričati, jer imamo o čemu pričati. Puno se toga zaboravio. Dobro. Ali, još ćemo svi vidjeti prižiti. Hvala vam lijepa što ste došli u Široki Brijeg i nadam se da se uskoro opet vidimo. Hvala i vama što ste nas ovako lijepo dočekali. 100% invalid, Miroslav Tesla iz Zagreba, isto pripadnik HVIDRA Trešnjevka na proputovanju kroz Široki Brijeg. Pa Miroslave, daj nam reci kako se osjećaš, kako ti je ovdje? Evo, hvala na pitanju. Evo, došli smo ono malo na duhovnu obnovu. Došli smo, ja sam sa suprugom došao u ponedjeljak naveče, društvo je stiglo utorak ujutro. Oni su nakon brda, kao ono, ukazanja, otišli malo u hotel, poručali. Naveče smo otišli zajedno na ispovjed, na misu, večerali, odmorili. Evo i danas smo bili na Kupresu. Bili smo, znači, u Kupresu, u crkvi Svete obitelji, tamo nas je dočekao svećenik, jako lijepo smo primljeni, malo smo čuli o povijesti, a ono, o Golgoti Hrvata u tom kraju, ono, od drugog svjetskog rata pa naovamo, da, povijest se nažalost mijenja, ali Hrvati nastradali opet. I uvijek nastradali. Od 5-6 tisuća Hrvata, ostalo 1600 i nešto Hrvata danas tamo. Šteta. Da, šteta. Lijep kraj, plodna zemlja. Ne, evo ovako, ali sad kad pogledate, stvarno je Bosna i Hercegovina lijepa kao država, plodna je i opet... A isti problem kao i u Hrvatskoj. Manjak radnih mjesta, potplaćenih radnih mjesta i opet potplaćena radna mjesta, opet ih nema dovoljno. Ali kako vi gledate na sve to? Znači, evo, 30 godina je skoro prošlo od rata. 30 godina borbe za neko... Za preživljavanje. Za preživljavanje. Za preživljavanje. Znate šta? Malo sam ogorčen. Ja sam kao mladić, faktički dijete sa 20 godina otišao u rat, vjerujući riječima naših političara tada kako ćemo imati državu bolju od Švicarske. Švicarska je od onih planina napravila brand i dobar život za svoje građane. Mi imamo i planine. Snijega u njima, možemo i skijati, sanjkati, svašta. Imamo more. Toplo, možemo se kupati u njima, imamo žitnicu, možemo nahraniti po Evropa, ako ne i cijelu. Sve to uvjerljivo bilo i moglo je biti tako. Međutim, ja ne znam, ono, ja danas često čujem i pobornik sam tome da je naš prvi predsjednik pogriješio negdje sa onom svojom zamisli od 200 bogatih obitelji i da je dao mogućnost krivim ljudima tada da postanu odabranici nove naše države, da postanu nositelji privrede, gospodarstva. Oni su to, tu njegovu dobru volju. Ja mislim da on nije ništa loše, samo to je na loše ispalo. Jer naš narod nije imao svoju državu, nije imao svoje, pa nije naučio izgleda ni gospodariti. Ti koji su dobili tu priliku da postanu nositelji privrede, kao 200 bogatih obitelji, što je Tuđman znao reći, koji će voditi tu Hrvatsku, oni su to zlorabili kao željna djeca, dokopali se džaba toga faktički i onda to za ništa rasprodali. Tako da velika većina ni tih koji su to dobili danas nemaju faktički ništa. Nažalost, tih firmi nema ih tako, nemaju, a niti oni, nisam primijetio, jedno Kutle je valjda sinonim hrvatske pretvorbe. Koliko znam, on nije ono, bogat čovjek danas. Žalosno je sad kad se vide da su ti ljudi na slobodi. To je već drugi napravili par rukava, su takve neke ono, stvari i to sad... ljude naravno ogorčuje, stvara gorčinu i onda se često stvara usporedba kako smo živjeli bolje u Jugoslaviji. Ja često znam reći da se slažem ono da su tad, znači, građani imali tih mjesec dana plaćeno godišnje koji su mogli provesti na našem moru, ali nisu živjeli bolje. Znači, mi danas živimo bolje, ali svejedno živimo teško u usporedbi sa evropskim narodima koji nemaju prirodne potencijale koje mi imamo. Oni su se nekako uspjeli izboriti kroz stvaranje radnih mjesta i firmi u kojima će njihov narod zarađivati pristojne svote, da ipak može otići na more, voziti pristojan auto i pristojno živjeti. Kod nas se ljudi žestoko moraju boriti
uopće da bi živjeli. A recimo ovako, Miroslav, znači ti sa 20 godina si krenuo u rat. Dao si... Eto, bio sam spreman dati život. Bio spreman dati život, a dao si znači... sebe ovako. I ostao si 100% invalid. Evo upravo to gledamo sad. Koliko je država... branitelje zbrinula. Zbrinula branitelje poput vas. Koliko je njima uopće stalo nakon svega... Invalidi 100% prve grupe u Hrvatskoj su zbrinuti, ja ću reći izuzetno, ono, bez lažne skromnosti i nekakvog ono kukanja, mi smo stvarno zbrinuti. Međutim, gorak je taj život kad vi vidite da glavni cilj zbog kojeg smo otišli nije ostvaren, a to da je naša država prosperira. Ja imam kćer 25 godina sad, koja radi za novac kakav je u Hrvatskoj, 5000 kuna plaća, i bojim se da će otići u inozemstvo. To nije. Za to sam sigurno niste borili. Za to nisam se ni ja ni moje kolege borili. Znači ono, sve to što imam, ja kao ono 100% invalid, na kraju ostavlja okus gorčine, jer onaj glavni cilj da mi svi zajedno možemo pristojno živjeti nije ostvaren. Zato to stvara okus gorčine. Ne činjenica što sam nastradao. Svi mi što smo nastradali, nas je ovdje 45 došlo. Ima takih u Hrvatskoj na tisuće, a vjerujem i u Bosni i Hercegovini, ne da vjerujem, znam. Osjećaj je gorak, bili vi zbrinuti ili ne. Kad znate da vi kad imate, da vam neko zavidi, a zavidi vam sa dobrim razlogom, jer nema dovoljno za pristojan život. A još za kraj, recite mi, da li mislite... Da li ste možda vi nešto pogriješili kao branitelji? Mislite li da nešto nije odrađeno? Ne. Da nešto nije ne. Ispalo da valja? Ne. Znači, mi smo otišli kao dragovoljci, trebali smo postati vojnici, postali smo vojnici koji su našim zapovjednicima omogućili da sa tom vojskom ostvare vojni dio plana. Taj plan je bio dobar, kao što vidimo, mi smo dobili svoju državu, zaštitili smo svoj narod, uzeli visoku cijenu i naroda i vojska smo ga zaštitili. Ovaj ekonomski dio je negdje podbacio, zašteko, to što sam rekao, znači, mnogi, oni koji su dobili priliku da vode ekonomiju Hrvatsku su to iskoristili i bezočno opljačkali i državu i narod, i cijenu toga danas plaćamo. Da nemamo radna mjesta, nisu, da moramo ići van. Nisu osjetili ono što ste vi osjetili i nisu imali taj feeling za svoju državu i za domovinu, znači što ste vi imali početkom. Oni su trebali stvarati sebi, a sa tim stvaranjem sebi omogućiti narodu da zaradi pristojnu plaću. Ništa više. Sebi su trebali stvarati. Ne bi niko ništa zamjerio da su oni imali. Ja, mene nije briga. Jesam ja vlast, ne ja, ono, ja ne želim biti vlasnik firme. Da li ste vi neko treći? Ne želim da nužno bude stranac, ali izgleda da mi jedino za stranca znamo raditi, biti onda pošteni, nekrast i ne znam kakvi biti on. A naši ono obrtnici, gospodarstvenici ponašaju se kao da je naš narod stoka koju treba cijedit dok ne ode van. A kad ode van, evo to se sad dešava u Hrvatskoj, nema radne snage. To se, ja koliko čujem, dešava i u Bosni i Hercegovini. No, je, definitivno. Znači, ljudi odoš, ne može, možeš ti nekoga maltretirati godinu, 20, pokazuje se 30 godina ga možeš maltretirati. A onda ljudi odoš. Samo na trenutak. Znači, najlakše je na jednu stranu i otić, ali vi ste se visoka izborili. Cijena. Onda smo ali mogli otić onda izboriti. I ne imati toliko mrtvih, razrušenu državu, toliko invalida, toliko patnje, toliko boli. Ali smo ne, mogli... ne, vratimo se na trenutak kad ste vi znali i prosvjede organizirati, znali ste državu zablokirati, neke stvari nakon toga to ste dobili. Šta, i tu je bilo ono, šta je bilo ispod tih, ispod žita, što bi narod rekao, ono, zbog, ispod tih prosvjeda, koji su bili ciljevi, mislim da ni naša populacija nije dala sve od sebe na tom planu da se zauzme za gospodarsku i socijalnu pravdu. Mislim da tu jesmo možda podbacili poslije rata, da smo trebali žešće stiskati državu, te sluge naroda, da tako kažem, ono da odrade svoj dio posla kako treba, a ne ovako kako su ga odradili. Molim mlađima sad nešto preporučiti. Šta da oni naprave, evo recimo imali ste vi neke... Neka uključe mozak i stvaraju sebi i svojoj djeci
budućnost bolju, ne samo trenutak sadašnji, već da to bude jedna duža priča koja će ono proizvesti egzistenciju za cjelokupan naš narod i da ne moramo sa svojih ognjišta ići u tuđinu, ko što se nažalost danas dešava, ko što se dešavalo prije 50 i više godina, da smo išli trbuhom za kruhom. Ne mora se uvijek povijest ponavljati. Tako, da se ne ponavlja povijest ova koja nije povoljna za naš narod. Da ostanemo na svom ognjištu, stvaramo svoju državu, svoje ono svoja dobra i u njima uživamo, kao i svaki narod koji brine o svojoj domovini i o samima sebi. Hvala lijepa, Miroslav. Hvala vama. Drago Skoko, širokobriježanin iz Rasna, ali njegov otac je iz Rasna, a on je rođen u Vukovaru. Sada je trenutno na proputovanju kroz Široki Brijeg, pa drago, dobro da došao. Hvala. Evo, obišli ste, znači, Duvno, obišli ste Međugorje. Recite mi koliko ste... Kupres. Koliko ste zadovoljni sad s ovim obilazcima, s obzirom da su to sad duhovne obnove koje vi obilazite, idete, ponovno ste sa svojom ekipom. Kako gledate na cjelokupnu situaciju sad, nakon svega što ste prošli i sad da se nalazite ponovno sa ekipom u nekakvom drugčijem, prijateljskom, mirnom ozračju? A ja to sve gledam dosta dobro. Nije nikad dobro da ne može biti bolje. Ja nisam čovjek koji traži mane, koji kritizira. Ja nastojim nešto napraviti, pomoć koliko je u mojoj mogućnosti. Ne traži mane svakom, ko šta napravi, nije dobro napravi, ja ne napravim ništa. I kod mene uvijek u tunelu ima svjetla točka. Samo treba malo strpljenja. I u životu ne treba tražiti previše. Ja imam dojam da Hrvati previše traže, a malo daju. Neka smanji malo želje i odmah će biti zadovoljniji. Jer postave želje svoje velike i onda ne mogu ostvariti, normalno da je čovjek nezadovoljan. Kako ste imali želje početkom 90. Ma kako je bila želja? Želja je branio sebe. Kuću, obitelj, ko je planirao da će to, da se to izroditi? Jeste u Vukovaru vi bili? Ja sam u Vukovaru bio na Trpinskoj cesti. Trpinskoj? Da. Kako ste uopće tu Golgotu proživjeli? Pa dobro sam preživio, ja sam relativno rano stradao, 28.9. sam već stradao, rano sam krenio i rano sam stradao, tako 28.9. Vi ste, vidimo, ruku izgubili. Da. Znači, ostavili ste dio sebe, dali ste nešto za ovu državu. Sada gledamo odnose između države Republike Hrvatske prema, ajmo reći, našim braniteljima ovdje iz Hercegovine koji su bili. Uistinu, jako puno ih je bilo i u Vukovaru i u ostalim mjestima Hrvatske. Došli među prvima braniti Republiku Hrvatsku. Ali nemaju baš nekako oni prema njima taj simpatije i nemaju neko gledište, jednostavno imaju neki ignorantski stav. Gledajte, mnogi ko vodi kasnije državu, ne vode branitelji svi, i oni stručni, sposobni, ostali oni koji nisu branili i oni ne osjećaju to. Zatim se potkradaju ljudi, dođu do neke, nazovimo, beneficija koje mi ne pripadaju. To je revolt i sada najčešće strada onaj pravi branitelj. On ne traži, on negaduje, on očekuje da će nešto po sili zakona, da će njemu nešto pripati što je on zaslužio. Evo, to je nedaća, da je tu malo više pravde, odnosno da manje nemoralni ljudi, to bilo sve bolje. Ali teško je to ispraviti, to je tako, ljudi kad traže nešto dobiti, svi su tu bili, sve nešto, a kad grmi nema nigdje, nikoga, znate, to je osnovno pravilo. Teško i sad neke stvari ispraviti. Mislim, postojalo je vrijeme možda kad se moglo ispraviti, ali sad nakon toliko godina... Ne, to je, vruće se gođe kuje. Da, o tome govorim. Da, vruće se gođe kuje, a dosta su i branitelji krivi. Treba tražiti odmah, prijaviti se, neću, to je bilo vruće, ljudi, ja neću ići doktoru, ja sam dobro, nije dobro. Uh-huh. Jer htio, ne htio, na svakom ko je bio u ratu ostaje posljedica, ovog oblika ili onog. Mnogi se bojali to priznati, bojali se priznati da imaju probleme neke i tu je vjerojatno ta razlika. Masa je bilo mladi, uh-huh. Nisu bili ni svjesni.
To su od 18 do 24, 5 godina je napustili fakultete, srednje škole, i vam tam nisu oni zanesenjaci su bili van sebe, išli na zadatke, spašavati sebe i prijatelja i kuću, obitelji, to je tako znanost bio. Mislim, ko je bio u ratu, on to razumije, ako nije, mm-hmm. on ne razumije to. Da, evo tamo sad kad ste spomenuli te mlađe, ovdje u Hercegovini bio je problem, recimo, osnovana udruga Razvojačeni branitelji. I on, njima je bio cilj, znači, da izvuku nešto 6 maraka po mjesecu boravka u ratu, jer većina njih je nezaposlena, nema nikakve prihode, i uspjeli su nešto od toga ostvariti, ali problem je taj bio, godinama su bili ograničeni na 57 godina, a dosta nikako je maloljetno otišlo na ratište, da. Nije došlo do tih godina da bi moglo ostvariti te neke prihode. Opet se tu radi neka selekcija, ti jesi, on nije. Gledajte, niko pravdu nije napravio. Niče je napravio. Uvijek ima kukanja ovako, kukanja onako. Ali uvijek krenite od sebe. Ako ste krenili nešto raditi, napravit ćete. Ako niste, čekate, vam dođe skoko napraviti, počekat ćete. E tako je vam i za pravdu. Ja neću, ja idem raditi, odo ja u Njemačku i nakon 10 godina dođem. Ne može to tako biti. I ti moraš. Ti moraš sebe o sebi voditi računa. Jer vi ako nešto radite, ja vidim, tražite, ja ću vam pomoći. Ako vas nema, onda dođeš. Ko sam, ja sam, šta mene? Ne može to tako biti. Jer i svi i odu u zaborav. I što se znalo? Zaboraviš, ko će to znati? To su bili mladi ljudi i kad su se promijenili i stavove i mišljenje i sada traže oni više to. A ja bi opet prepučio ovima. Neka budu sretni da nisu stradali. Jer ja nisam išao u rate da razmišljam o mirovini, što sam brani. Mm. Ali sam prošao tako kako sam prošao. Mm-hmm. Znate, to je tako. Mi imamo svi životne sudbine. Yes. Mnogi su istradali koji nisu bili u ratu. Znači, morao si doći. Ja sam došao 100. sekundu prije nek ću stradati tamo gdje su me kazali da ne idem, ali morao sam doći da stradim. To su životne sudbine koje... Ne možeš neke stvari predvidjeti, tako ne, je morao... Ne možeš predvidjeti, ali i nije sve loše. Ja ću sad kazati moj slučaj. Eto, ja sam stradao i bio sam u bolnici. Ja sam taj koji je organizirao onaj konvoj sa Vukovarske bolnice. Od ranjika ja sam pregovarao sa Zagrebom sa doktorom Hebragom, koji je tad bio ministar zdravstva. I to je jedini konvoj koji je izašao iz Vukovara. I ja sam to preuzeo sam na svoju odgovornost, bez dogovora, ne znam s kime, i nas je 104 čovjeka spašeno. I to je velika stvar, to je velika stvar. Ako neki će reći koliko je ostalo, ali opet mora znati četvrta života. Uvijek će neko nešto reći, ne treba to obraćati. Jer najvažnije je da je vaša savjest čista sa učinjenom. Uvijek može više, uvijek može bolje. Gospodine Skoko, uistinu hvala vam lijepa i čast nam je bilo razgovarati s vama. Nadam se da se ponovno uskoro vidimo. Evo, ekipa se već sprema, gledamo, idu. Ništa, sretan put i hvala vam što ste došli.